Možda da spomenem ovdje još jedan moment kako islam oslobađa, kako islam oplemenjuje i kako islam amnestira. Mi znamo, bez obzira što čovjek u životu uradio, može biti najveći zločinac, ubojica, da čini najgnusnija djela, ako iskreno pređe na islam i to djelima pokaže da ima status kao da je od majke rođeno. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio svoje ashabe iz Medine koji su bili onako puni naboja, čak svetoljubivi, da to ne smiju raditi. To je bila njegova naredba. I da Mekelije koje pređu na islam, makar verbalno, da postaju njihova braća i sestre. I zamislite status Bilala ibn Rabaha, da napomenemo. Koji su, Mekelije su ga mučili, vrijeđali, ponižavali na sve načine. E sada se on, naravno, izjednačava sa svojim katilima. A sada postaju braća i sestre samo zato što su izgovorili šehadu. Slučaj Hinde, najbolje, žene Ebu Sufjana, koja je rasporila utrobu Hamze, radijallahu anhu, na Uhudu, izmasakrirala njegovo tijelo, prelaskom na islam je sebi osigurala život, znači zaštitu, pazite, od poslanika i njegovih ashaba, da uvjetno tako kaže. Jel, kako islam štiti vjeru, čast, slobodu i metak, znači oslobađa čovjeka, a ne kao što se danas želi nametnuti da islam sputava, to nije istina. Islam čovjeka oslobađa.